10. jula u nedjelju u 36. godini iznenade preminula glumica Busi Luraji. Stekla je veliku popularnost igrajući u seriji Kako upropastiti Božić, a za ovu ulogu je 2021. godine dobila nagradu za najbolju glumicu. Tužne vesti potvrdila je njena porodica, a prenela je i agencija u kojoj je glumica angažovana. Između ostalog, članovi porodice su objasnili kako uzrok smrti još uvijek nije poznat, te da se čekaju rezultati obdukcije. Njeni najbliži su zatražili privatnost kako bi se pomirili sa tragičnim gubitkom.